Slava je čast i prime, a kroz dena vrata svi bitili proć. Na tom putu se gine i do pobjede svi ne možemo doć. Da je sebe svine, zemlja i posna i škrta, tu je moja didovina sveta. I na silu šijavica cipa, di se suši pršut iznad brata, di žulj puca, a pod curi slica, runovići satkani od zlata. Runovići satkani od zlata. Pismo moja iz srca poteci, nek slavu i zapivaju svima, nek svi znaju da su o Boku Runovići cvita cvitovima. Pismo moja srca poteci, neka ganga zazvoni do kraja, a kad vrilo života prisuši, Bog
prite me šušnjom izvraća ja. Za tebe znači kad vidiš ovakve ove prijatelje ovdje današnji dan, opiše nam ga u jednom pet rečenica. Velike su emocije. Hvala načelniku, hvala organizacijskom odboru, hvala onim svima koji su sudjelovali u pripremi ovog posebnog dana. Ono kako se ja osjećam, ja bih rekao da bi sadašnjost i budućnost i pritisio tugme i vratio sam se u 74. godinu i osjećam se kao da ima 14 godina. Zašto? Sjećam se prvog mog treninga, Marinka Bobana, koji je bio meni trener i mnogim trener, mnogim velikim i dobrim igračima koji su prošli kroz Mračaj. Jednostavno, po završetu škole, znači nisam jeo ni pio, sjeo sam u biciklo i došao sam ovdje na trening. Isto tako sam bez bicikla i po kiši i po suncu zapravo trčao sam i dolazio na ovdje na ovaj lijepi teren, odnosno na u ovaj klub na stadion Mračaj. Uglavnom, ono što me još asocira ovdje gdje je malo nogometno igralište, to bila Lamara, ona je obilježila posebno i ovaj nogometni klub, nje nema više, jer je bilo puno navijača koji su, znači, pozdravljali igrače i navijali na jedan poseban način. I kad je postignut gol, onda se obilježavali navijanjem i udaranjem u Lamaru, je li kao se zvala, znači, obilježavali na poseban način, tako, je li, postizanje gola. I Ivane, ova ideja tri kapetana, kako je ti vidiš? Pa to je nevjerojatno. Ja znam da je bilo puno ideja od turnira, od ovog, i dogodilo se da se neko to sjetio. Uvijek se neko sjeti. Mislim da je ovo jedan vrijedne hvale, ovo, mislim, nema rariteta u svijetu ako nema ovako jedno malo mjesto. Jedini klub 70. i 60. koji je ovdje djelovao na području Imotske krajine
i zapravo puno, toliko dobrih igrača je ovdje poteklo, ali evo, meni, ja sam stvarno na jedan način, velike su me emocije, puno je prijatelja ovdje došlo, puno ljudi, medijima treba zahvaliti na ovome svemu. I evo, još jedan put, ovo je stvarno, u istinu, jedan poseban dan koji ćemo svi pamtiti jer on se ne može ponoviti. Samo na ovaj dan, u sljedećim godinama se može događati uvijek neke na temelju i na situaciju ovog događaja se može događati neke druge znači manifestacije ili fešte i prisjećanje na ovo. Isto tako, jako bitno je zabilježiti ovaj događaj koji se događa i onda ga prikazivam mladim generacijama koji će dolaziti. Iako, prijatelju, emocije znam da jesu. Prvi gol tvoj ovdje, utakmice Mračaj, odlazak u Imotski i danas, evo, nakon toliko godina, pa koliko je to ima, pitaj Boga koliko godina? Previše. Previše godina. Danas, kako si? Jesu emocije tu ili kako je? Jesu velike emocije. Ja se naježim zapravo doći opet u svoje rodno mjesto, doći ovdje u ovaj klub kojeg zapravo ne mogu poznati. To je nevjerojatno da ovako mala sredina napravi ovakve uvjete. To je zaista van pameti, što se kaže. Ovo je zaista fantastično i ja se istovremeno i ponosim time da još uvijek ima ljudi koji su spremni žrtovati se i ovako nešto napraviti. Svaka im čast, kapa dolje. Ova ideja o tri kapetana, da kako da je to jedna zahvala? Pa dobro, to je velika stvar da jedna ovako mala sredina stvori tri kapetana jedne reprezentacije. To je zaista nešto fenomenalno. Nogomet u Runoviću, sjećaš se i danas, rekao si, to je ogromna razlika. Ali oni uvjeti danas uvjeti, Ivane. Nema govora, ne može se ovo usporediti. Ja u šali volim reći da jedina stvar gdje smo bili masovniji, da smo imali veće tuševe. Naime, mi smo se kupali poslije utakmice i treninga u Rijeci, u Matici, kako smo mi popularno rekli. Inače, ovo sve skupa, ovo je zaista fantastično. Fantastično i ja sam zaista i sretan i ponosan da je moje mjesto, dakle moje rodno selo, ovako nešto napravilo. Marinko, nakon toliko godina ova ideja, kako ti se dopada, jel se stvaraju emocije nakon toliko godina? Pa normalno, uvijek godina, pogotovo, kako ne bi zgaralo, pa drago je doći, tu sam ja proveo 20 godina. Od 20 do 40. Bio sam 15 godina igrač, a 9 do 5 godina trener i tako. Sjećaš se onih odlazaka s onim auto, ni biciklima? Hvala Bogu, stalo i čak sam zna i kupit neki igračima biciklu da mogu se na trening dolaziti to. Kako ti se sviđa ova ideja nakon ovoliko godina? Ova tri kapetana? Ovo je izmislio Joško Ljubić, svaka mu čak. Na ovom, na ovoj ideji, ovo, pa vidiš, cijela reprezentacija Hrvatske je sad ovdje, bivši oni vatreni iz 98. iz Francuske. Odlično. Još te pitam privatno, je li misliš da je Šare i dalje najbolji igrač Mrčaja? Slušaj, on nije bio najbolji, ali je najjači talent Krajine, što je majka dala ovu ovdje Krajinu, ovu Kotlinu. Ali nije napravio ništa što je trebao napraviti. Ali napravio na drugim stvarima. Ne znam ja to, ali šteta da nije. Eto, najjači je talent ove Krajine. Eto. Ivan Šarić, Ivane Šariću, reci mi, je li za tebe ovo lijepa stvar, ovo što su Runovićani pokrenuli? Pa dobro, to je, braća je Cinonovo, Imotske Krajine, tu je igralo sve što je valjalo. I dobro, sada je to otišlo u drugom smjeru. Tu su igrali svi igrači iz Imotske Krajine, najbolji. Ja sam vodio 20 godina, koliko više. Mračaj, 25, uveo sam i u veći rang, igra sam bio i trener, 64. Reci mi današnji uvjeti oni koji smo mi igrali. Pa danas je sasvim to druga stvar. Danas, onda je bilo vodeno igralištu, nisam imao gdje ni okupat, ajde. A sada je to luksus u odnosu na tada. Jesu li emocije prisutne, to me zanima. Šta jesu li? Emocije prisutne, jesi malo ono emocije? Pa dobro, je. Moram, došao sam ovdje, mali igrač za veterane. Recimo,
Jedan igra za veterane Kroacije, jedan za Mrača. Ivan je bio, kako sam bio trener. I on najveći navijač Mrača, onda mu su snimali, jer su zvoni me sve majice u njegovo. Snimali su, njegova soba obošla čita svijet i hrvatsku televiziju. Evo Zvone, nakon koliko godina ste točno ovdje na stadionu, dakle zapravo sve krenulo gdje ste napravili prve nogometne korake? Ja svake godine prođem kroz moj kraj, tako da je obavezno da i prođem tu gdje sam po prvi puta nogometno registriran. Jedan prekrasan klub, jedna velika tradicija, dao je toliko talenata, inače ima svi kraj. Strašno voli nogomet, ima, kao što smo rekli, puno tu predispozicije da se uspije, puno ambicije. Jer je to nekad bio i sirotinski kraj i kad je borba tu, onda se obično mogu napraviti velike stvari uz veliki rad. Ponosan sam na to, drago mi što sam uz Ivana, uz dva Ivana, eto tu i ja u ovoj fešti. Jako lijepa stvar za ovaj, kao što sam rekao, klub gdje su igrali moj otac, moj ujak, moj brat, tako da vezan sam strašno. Evo još samo jedno pitanje, barem što se mene tiče, u čemu je vaša tajna zapravo tolikog uspjeha, evo vas trojica, ali i mnogi drugi nebrojeni? Je li to ta škrta zemlja koja je upravo izrodila ljude koji su nesalomljivi, uporni, izdržljivi toliko u životu pa su uspijevali tako? Pa moguće da je, moguće da je, kao što sam prije rekao, to je jedan borbeni kraj u kojem su se uvijek svi borili da prežive od ulice do i malo kasnijih doba, tako da... Vjerojatno ste u pravu. Ta škrta zemlja daje nekakav veliki karakter, oformite, ojačate, okoričite. Tako da je vjerojatno to jedan od većih razloga zašto smo uspjeli. Ali bez genetske predispozicije, bez talenta, ne možeš ni početi igrati nogomet. Tako da smo mi bili talenti, kasnije smo imali velike kapacitete u karakter. Zvone, no samo ovo, počeo si ovdje, počeo si u Imotskom. Daj mi reci samo ova ideja Runovića nas ova tri kapetana i naziv ovoga terena gdje smo zajedno igrali, tvoje razmišljanje o tome. Ima li emocija sada po tebe? Ono, normalno da ima emocija. Ja sam došao tu s 10 godina, milion treninga sam odradio, išao sam pješice da bi tu trenirao. Kao što ti dobro znaš, počeli jesmo Imotskom na Partizanu, na malom nogometu, ali prvi veliki teren je ovaj tu gdje sam igrao. Pa normalno da sam emotivan, normalno da mi je prekrasno. Jako sam ponosan na ovo. Imotski i mali nogomet? Imotski mali nogomet su nešto najveće u mom životu, ali sigurno da je isto tako i NK Mrače nešto jako veliko na putu, eto, ka jednoj većoj karijeri. Dobro, sada ovdje stric, otac, Runovići, prijatelji. Da, ujak, otac. Ujak, dakle, reka je ujak. Brat. Brat, prijatelji. O, jako sam sretan što sam tu, mislim, jedna lijepa fešta, što sam rekao, ponosan sam, emotivno jako teško, malo krijem. Ali to je isto ljudski, morate prihvatiti to. Da. E, igraš poslije ovdje, igram s tobom, pripazi na dodavanje. Pa sreća je da iš igraš sa mnom, znači da ćemo dobiti. Uvijek ističete u svojim istupima mala Hrvatska koliko je dala svjetskom nogometu i igrača i uspjeha i svega. A opet je ovo nekakva esencija, još nekakav mali Mračaj, pa opet tako velika imena. Rekao sam, to je velika stvar, nevjerojatno da iz ovako male sredine potekli takvi igrači, ali kao što smo prije rekli sa gospodinom, to je pitanje škrte zemlje, ambicije, želje za uspjehom, želje za dokazivanjem. I uz taj karakter, ja ne znam da li je to nama taj karakter usađen obiteljski ili krajem, ali ima nešto u tome, ima nešto kameno i tvrdo u tome, tako da to nosimo cijeli naš život i eto, hvala Bogu da je tako. Ja sam ponosan na ovaj kraj. Na to što sam Imoćan i na to što sam u Runovićima igrao veliki nogomet, pa krenuo dalje. Dobar vam dan, dobrodošli na ovo igralište otkuda su krenula trojica kapetana. Kapetana koji su priznati ne samo u Lijepoj našoj, nego i u cijelom nogometnom svijetu. I nogometni klub Mračaj, još točnije, Runovići, htjeli su im se udružiti i mi ćemo danas ovdje otkriti ovaj pano koji će vječno svjedočiti o toj trojici kapetana. Spomenuta trojica nogometaša ne samo da su imali impresivne karijere u svjetskim razmjerima, nego su imali čast biti kapetani reprezentacije. Dvojica od njih, Ivan Buljan i Ivan Buden, bili su kapetani Jugoslavije, a Zvonimir Boban, kapetan reprezentacije Hrvatske. Kako bi odali počast
Tako je, ne štedite dlanove. To je to. Kako bi odali počast Zlatnoj trojci, predstavnici nogometnog kluba Mračaj i općina Runovići, odlučili su obilježiti postavljanjem velikog panoa na igralištu našeg nogometnog kluba Mračaj. Naravno da je i Nogometni savez Hrvatske prepoznao i ne samo prepoznao, nego i podržao tu akciju i oni su glavni pokrovitelji i drago nam je da je gospodin Marijan Kustić, predsjednik Nogometnog saveza Hrvatske, večeras s nama. Jedan pljesak za gospodina Kustića. Ali jednako tako, kao supokrovitelj, ovdje se pojavljuje Splitsko-dalmatinska županija i njezin župan, gospodin Blaženko Boban, prijatelj Mračaja. Jedan veliki pljesak i za Blaženka. Ali jednako tako, tu je i supokrovitelj, naša općina domaćin, Runovići. Ovim putem pozdravljamo sve predstavnike. Predstavnike grada Imotskog i predstavnike naših susjednih općina iz Imotske krajine, kao i predstavnike svih nogometnih klubova iz Imotske krajine. S ponosom kažemo da je tu i predstavnik Olimpijskog odbora, a to je njegov glavni tajnik, gospodin Siniša Krajač, a s njim su i osvajači brojnih zlatnih medalja, naši zlatni olimpijci, pa i za njih jedan pljesak. U mnogim sportovima puno, puno odličja osvojili su za lijepu našu. Posebno pozdravljamo najuspješnijeg izbornika u povijesti hrvatskog nogometa, gospodina Zlatka Dalića. Predstavnike naših vatrenih svih generacija koji su proslavili hrvatski nogomet. Večeras ćemo na ovom travnjaku mnoge od njih i vidjeti. Pozdravljamo također i predstavnike najvećih hrvatskih nogometnih klubova, Hajduk, Dinamo, Rijeku i Osijek. Pozdravljamo i hrvatskog veleposlanika u najmnogoljudnijoj državi na svijetu, u Indiji, gospodina Petra Ljubičića. A sada hvala vama. Pozdravljam sve vas ovdje nazočne. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Hvala što ste došli podržati naš Mračaj. Hvala. A sada vas molim da se ustanemo i da pozdravimo himnu Lijepe naše domovine. Lijepa naša domovino, koju naša zemlja mila, stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila. Mila si nam ti jedina, mila kuda si nam rana, mila kuda si planina, prezi drago sa otecki, niti duna.
junakovima, braniteljima lijepe naše domovine, ali jednako tako i umrlim članovima nogometnog kluba Mračan. Slava im. Evo prije samog predstavljanja naše trojice veličanstvenih, da je tako nazovemo, pozivam načelnika općine Runović i gospodina Marija Repušića da nam se obrati sa par kratkih riječi. Evo dragi slavljenici, dragi gosti, draga djeco, evo su naši budući kapetani, ja vjerujem da ćemo imati ovu tribinu punu kapetana uskoro. Pogledajte, veliki aplauz za njih, za našu budućnost. Ja bih prije ovog govora pozdravio sve ove naše slavljenike, Ivana i Iku i Zvonu, naravno naše goste, ali i sve vas. Prije svega zahvalio bi se našoj udruzi veterana NK Mračaja, upravi NK Mračaja koji su neumorno radili i danas da bi nam omogućili ovaj lijepi ambijent kako bi se svi ugodno osjećali, naravno kao i vi, naši gledatelji i prijatelji, tako i naši izvanici i reprezentativci. Hvala vam od srca, osjećajte se ugodno u općini Runović jer ona uvijek je općina koja dobrodošlo su radi na najvećem nivou. Živjeli! Bravo, bravo, puno nas je danas ovdje okupilo, nije to mali događaj. Evo, uspio sam vidjeti da nam se pridružio i gradonačelnik grada Splita, gospodin Ivica Puljak. Tu je i njegova supruga Marijana Puljak, saborska zastupnica. Trebao sam nju prvu pozdraviti po protokolu, ali Bože moj, dobro nam došla. Tu je gospodin Željko Domazet, predsjednik gradskog vijeća. I još svi vi ponovno, mnogi drugi. Ali sad je vrijeme da mi predstavimo naše velikane. Naime, ja vam moram reći eto jedan svoj utisak o svemu ovome. Ja sam vam Hajduka išao gledati još na Stari plac. 60 godina sam član nogometnog kluba Hajduk i sasvim sigurno ja znam tko su ova trojica, koji je njihov obol i doprinos hrvatskom nogometu, ali za one mlađe generacije koji možda ne znaju ili nisu čuli za njih, sada ćemo mi ovako ukratko samo one najvažnije trenutke iz njihove nogometne karijere njima ispričati. Pa krenimo redom. Ivan Buljan rođen je 11. prosinca 1949. godine u Runovićima. Hrvatski je nogometni trener i bivši nogometaš. Nogometnu karijeru započeo je u mjesnom klubu Mračaju iz Runovića, a kasnije nastavio u Hajduku od 1967. godine. Njegove sjajne igre su mu 1975. godine donijele nagradu Večernjeg lista za najboljeg nogometaša u Jugoslaviji. Kad je po ondašnjim pravilima stekao pravo odlaska u inozemstvo, odnosno kad je navršio 28 godina, otišao je igrati za HSV-a, a 1977. i tamo ostao do 1981. godine. U dresu istog odigrao je slavnu utakmicu protiv matičnog kluba u četvrt završnici Kupa europskih prvaka 1979-80. Iste godine s HSV-om je došao do završnice kad su izgubili od Nottingham Foresta. A evo sada našega Ivana Budelja. S nepunih 15 godina Marinko, Boban je tada bio trener, uvrstio ga je u momčad u utakmici protiv Veleža. Bio je to njegov debi. S nepunih 15 godina naš Ivan Budelj je zaigrao protiv prvoligaša. Evo iskrene čestitke Ivane. Sve je to krenulo tako ovdje s ovog rasadnika, da tako kažem, vrsnih nogometaša i sportaša. Rođen je 21. travnja 1960. u Zmijavcima u Imotskom. Zbog bolesti je prekinuo igračku karijeru s 26 godina. Gdje bi mu bio kraj da ga bolest nije u tome omela?
Počeo igrati nogomet u Mračaju 75. godine, prelazi zatim u nogometni klub Hajduk Split, čiji je bio kapetan. Za Hajduk je odigrao 362 utakmice i postigao 93 gobitka. Četvrti je najbolji strijelac kao zadnji vezni igrač u povijesti Hajduka u evropskim utakmicama. O životu ovog velikog jedinstvenog nogometaša vjerojatno ste gledali film Ivanova igra. Ajde još jedan veliki pljesak! E, stigo smo mi do našega zvone. Može odmah jedan pljesak ovako. Jedna akontacija. Rođen 8. listopada 1968. godine, bivši je hrvatski nogometaš i nogometni reprezentativac. Do lipnja 2019. obavljao je dužnost glavnog savjetnika predsjednika FIFA Gianna Infantina, a od 19. 7. ožujka 20. obnašao je dužnost športskog upravitelja AC Milana. Legendarni kapetan i igrač hrvatske nogometne reprezentacije. Igrao je u sredini terena u dresu s brojem 10. Uz Roberta Prosinečkog i Aljošu Asanovića smatra se najboljim vezni igrač kojeg je Hrvatska ikad imala. 1987. godine nastupa na svjetskom prvenstvu do 20 godina u Čileu, na kojem osvaja zlato, a upravo je u završnoj utakmici izveo posljednji 11-terac u seriji koja je odlučila pobjednika. Dvostruki je dobitnik državne nagrade za šport Franjo Bučar kao član reprezentacije 1998. i osobno 2002. godine. Evo i zagrebački nogometni ban. Zvone Boban, takav bio, takav i ostao. Velikih igrača, velikih ljudi, velikih kapetana i čast, ponosno je biti ovdje
sa vama, ali evo iskoristit ću prigodu zahvaliti se svima vama što podržavate, što volite, što dajete svoje emocije za hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Samo zajedno možemo praviti velike stvari koje smo pravili. Hvala vam lijepo na tome. Napravili smo sjajnu priču, sjajne rezultate, ali vi ste bili naša velika snaga. Ovo je zaista prekrasna večer ovdje. Tri velika čovjeka, tri velika kapetana. Ja sam bio s njima nekima igrao, uživao s njih. Evo, velika čast ste im dali i hvala njima na svoju učinu za hrvatske nogomet. Ivana si ti ovdje odgojio i naravno zvon. Ovdje se ja 20 godina pravio, 15 godina kao igrač, a 5 godina kao trener. I reci mi, što ti se večeras čini kad vidiš sve ove divne ljude? Ovo je sjećanje, ovo je divota, vratilo mi u mladost i sretan sam što ovo vidim ovako lijepo ambijent. Hoće li biti dobra utakmica i naše dobre imena? Pa nadalo se rezultat nije bitan. Ja sam vidio napisano nam je da je i Zvone kao veteran nogometnog kluba Mračaju, to je istina. Pa ja sam, ja i Ivan smo tako odredili, pa samo vidit ćemo koga ćemo još odrediti. Bravo. Dođi Ivane vamo. Ivane. Ivane, dođi ovamo. Sad Marinko te je prozvao. Ti si vodio već razne reprezentacije, ali mislim da ti je najveća crka večeras, jer vodiš selektor si zapravo veterana nogometnog kluba Mračaj. Ne, Branko, Marinko, glavni trener, mi smo uzmili, ono je bilo samo nema trener. Trener svih trenera. Tako je, a Zlatko i Iko su na drugoj strani, Zlatko najveći izborni svih od mene, znači nije lako, to će biti. Malo od aut linije, molim vas, odmaknite se od granice. Malo mjesto velikih igrača. Blaženko, ti si prva pričuva. I počelo je. Ajmo, jedan pljesak ohrabrenja. Prva velika prilika, Zvone Boban. Inače trener u mlađim uzrastima Hajduka, večerašnji prvi pogodak, ali evo malo su me tu... Mračaj 1, Vatreni 0. Malo su me u pozadini gledatelji rekli ovako, svijestili su Mračajevci HNS-ovcima, a znate kako Branko? Mislili su da će igrati na malom terenu pa niko nije konio kopačke, zato se ovako kližu, to je to, svi su u tenisicama. To je to. Evo ga Zvone, dajte pljesak. Evo kontre, evo kontre. Brani. Ima još vatren Stipe. Ima još vatren Stipe. Stipe se još ne da. Ode preko gola.
žustro naprijed. Je li prekršaj? Nije. Imamo izvješće u utakmicu, gleda 2138 gledatelja. 2138 gledatelja je ovdje na areni NK Mračaj. Na Pojilu, Arena Pojilo. Arena Pojilo. A mi žedni svi. Nećemo biti žedni nakon utakmice, imamo bogat stol. I evo dok se ova igra, zahvaljujemo svim sponzorima. Aljoša Asanović, 1-1. Aljoša Asanović. Ajde, majde, ajde, vidim da sudac gleda na sat, koliko nam je još ostalo do kraja prvog poluvremena. Još 5 minuta. A bit će još i dodano vrijeme. Tako je, produžec. Yeah.
lopta na centar. Evo druga, još jedna u terenu. Ne dajte se smesti. To je to. Samo pazi na rub. Molim vas samo da pazite na rub, na djecu. Krećemo. Drugo poluvrijeme. Aljoša, ajde idemo zajedno, Aljoša, možemo bolje, Aljoša, bravo. Kosa. Igra se zadnja minuta utakmice. Evo ga, ajde, idemo još jedan, ajde! Zagrebački ban, Zvone Boban. Udarac iz kuta, evo posljednja prilika da se smanji rezultat. Thank you.
sam Igor Boraska, hrvatski reprezentativac u veslanju, svjetski prvak i osvajač olimpijske medalje. Zahvaljujem se dragim prijateljima iz nogometnog kluba Bračaj na prekrasnoj svečanosti povodom postavljanja obilježja trojici kapetana koji su ponikli u vašem klubu. Zaista smo uživali u prekrasnoj atmosferi, vašem domaćinstvu. Bio sam tu s još nekoliko prijatelja iz Hrvatskog kluba Olimpijaca i zaista smo komentirali kako je atmosfera bila prava domaćinska, obiteljska i da bi nam bila veliki gušt ponovo se vratiti u Runoviće. Tako da zahvaljujemo još jedan put na zaista sjajnoj organizaciji i želim puno sreće velikom klubu iz Malog Mista. Još jednom pozdrav prijateljima u Runoviću, fantastični su dojmovi nakon postavljanja portala sa likom tri velikana koje je dalo to malo mjesto i zaista na ponos i diku jer ni puno veći gradovi se ne mogu pohvaliti da su imali tako tri velika igrača. Ja samo osobno mogu reći da sam imao i sreću s njima surađivati kroz već dugu novinarsku karijeru i da su to ljudi, igrači, sportaši za primjer i uzor generacijama koje dolaze. Lijep pozdrav od Srđana Fabijanca. Evo dragi moji prijatelji iz Runovića, evo ti ja sam vas se javio i prije svega zahvaliti na pozivu na vašu feštu u povodu tri kapetana. Iskreno mi je zadovoljstvo da sam bio te večeri, stvarno predivno druženje sa takvim vrhunskim sportašima, prije svega nogometašima, a i sportašima, legendama našega sporta. Mislim da je to velika stvar i da vam nije bilo lako se to organizirati, ali još više mislim da morate biti ponosni na sve to. Kad jedan klub ko vaš stvori takve igrače, mislim da je to nešto čudesno i ja se nadam da ćete i u budućnosti stvarati nove kapetane. Želim vam puno sreće, uspjeha i vidimo se sljedećim prigodom. Pozdrav! Manifestacija tri kapetana u Runovićima, koju je po sopstvenoj ideji briljantno organizirao Joško Ljubičić, spada u red jednog od najlepših događaja kojima sam prisustvovao u svojoj novinarskoj karijeri. Ja bih, međutim, trojici kapetana, a to su Ivan Buljan, Ivan Gudelj i Zvonimir Boban, dodao i četvrto ime, a to je Marinko Boban, koji je trojici kapetana zapravo i kao igrač i kao trener Mračaja, fudbalskog kluba iz Runovića, trasirao put ka svjetskim i evropskim zvezdama. Predlažem Ljubičiću da napravi verziju engleskog filma o ovoj, filma na engleskom jeziku o ovoj jedinstvenoj manifestaciji i da pošalje Evropskoj fudbalskoj uniji. Vjerujem da bi UEFA mogla proglasiti Runoviće za najfudbalskije selo, za najfudbalskije malo mjesto, da ne kažem selo u Evropi. Završila je najveća nogometna fešta u Hrvatskoj. Runović je jučer ugostio velika nogometna imena i odao veliko priznanje trojici kapetana. Boban, Gudelj, Buljan i njihov matični nogometni klub Mračaj. Svako mjesto svoju feštu ima, svako mjesto ima svoj dan. A ovo malo mjesto ima trojicu velikih nogometaša. Runović u Imotskoj krajini odgojio je tri kapetana reprezentacije. Na igralištu Poilo, gdje se smjestio nogometni klub Mračaj, odrastali su Ivan Buljan, Ivan Gudelj i Zvonimir Boban. Tu mi igra otac, tu mi igra ujak, tu mi igra brat, na kraju sam igrao ja. Tako da mi je jako drago što su eto priličili jednu festu za dva druga velikana eto uz koja sam se našao i ja jako sam ponosan. Klub im je uoči svog 60. rođendana odlučio reći hvala. Postavili su pano koji će sve koji ovdje prođu podsjećati na trojicu legendarnih kapetana, a time se nitko u Hrvatskoj ne može pohvaliti. Kad nemaš uvjete, kad imaš puno karaktera, puno želje za uspjehom, puno ambicije, na kraju se ostvari najveće stvari. Poslije škole nisam ni jeo ni pio, nego sam dotrčao s biciklom,
ovdje 5 km Zmijevaca na trening. U Runović su jučer dotrčali svi, od izbornika Zlatka Dalića i predsjednika HNS-a Marijana Kustića do bivših vatrenih Asanovića, Štimca, Bokšića, Pletikose. A puno je veliki nogometni fešta u nas u državi i lijepo je da obilježavamo veličine. Neki su zaboravili na to na ovim našim prostorima i treba ih posjetiti. Stiglo je i nekoliko stotina ljudi. Izbornik Dalić bio je jedna od glavnih meta za fotografiranje. A visoko na zidu klubskih prostorija visio je transparent Ivane, vrime je, jer Split i Hajduk nisu daleko. Sa zvonom ste igrali, što vam prvo pada? Nemamo igra sa mnom. Mislim, to je za... Kako je bilo? Što se tiče zvone, čisto onako bez veze da ispričamo nešto. Zvone je cijeli život bio jako motiviran iz jednog jedinog razloga, znaš kojeg? Htio igrati u Hajduku. Ali nije bio dovoljno dobar i tako. Odigrana je i prijateljska utakmica između veterana Mračaja koje je predvodio Zvonimir Boban i momčadi Vatrenih koje su vodili Dalić i Buljan. Rezultat najmanje važan, ali Vatreni su slavili 4-1. Ako se ne varam, pored Zvone, Ike, Gudelja, tu je jeli, Jakić, tu je i Marij Ljubičić, ovaj, Reba, sve je to blizu. Tako da definitivno je to ono... Kineski predodređen nekakav kraj koji je davao toliko velikana i nek tako je nastave. A kako to obično biva, nakon praznika nogometa slijedi fešta. Zavrtio se vol od 350 kg i 12 janjaca uz kilograme domaćeg pršuta i sira. Kakva je to fešta bila? Sve u čast trojice kapetana koji su s ovog travnjaka u malenom Runoviću otišli u svijet i napravili velike karijere. Za kraj odlazimo u Runovića pokraj Imotskog gdje se očekuje veliki nogometni spektakl pod imenom Tri kapetana. Naime, iz tamošnjeg lokalnog kluba Mračaj poniknuli su Zvonimir Boban, Ivan Gudelj te Ivan Buljan. Uz kapetane u revenalnoj utakmici sudjelovat će i mnogi bivši reprezentativci te čelnici HNS-a. U Runovićima s kapetanima je i naša Mirta Šurjak. Pa tako je, dobra večer ovdje iz Runovića u društvu trojice veličanstvenih. Idemo ovako redom. Dakle, Zvonimir Boban, pa onda Ivan Gudelj i Ivan Buljan. Oni su sva trojica svoje prve nogometne korake napravili upravo ovdje na ovome terenu. Ivane, kakve su emocije? Nakon koliko godina ste ponovo ovdje na ovom travnju? Nakon puno godina emocije su jako velike, tako reći, naježim se. Gotovo da ne mogu uopće govoriti bilo šta. Zaista ovo sve skupa je fantastično. Da, vidim i suza u oku. Pa, teško je ostati. Da, i puno je vaših prijatelja ovdje. Rekli smo ovdje već reprezentativaca. Igor Štimac, Alen Bokšić, Mario Stanić, tu je Zlatko Dalić, Sipe Pletikosa. Ivane, vi ste jedan od inicijatora upravo bili ovoga i prije nekoliko minuta tamo iza i svečano otvoren pano sa vašim likovima i nazivom Tri kapetana. Ovo što je Iko rekao, to je stvarno ogromna emocija. Znači, što me asocira i evocira na ovaj predivan klub, ovo mjesto, ovo igralište, sadašnjost i budućnost. Pritisnem, resetiram se i vratim se u 74. godinu kad sam imao 14 godina. Osjećam se kao da imam 14 godina, kao i momci. Kad sam prvi put iz mojih Zmijavaca uzeo biciklo poslije škole i došao na prvi trening gdje mi je bio trener Marinko Boban. Zvoni. Ono što je jako bitno, znači da sam ja imao 14-15 godina da mene Marinko stavio u prvu momčad protiv Veleža prijateljsku utakmicu. To je nevjerojatno. Evo, tako da evo i Iko koji nam je bio jedan od uzora veliki kad smo čekali kad će Iko doći iz Splita da ga vidimo. Pa se ja poslije toga pa Zvone. Da. To je nešto prenomeno. Puno odličnih igrača. Ovdje je poteklo sad do Kristijana Jakića koji je reprezentativac isto. Da. Mladen Karoglan, Dražen Boban, brato Zvone. Zaista, veliki broj. Da, još većih nogometnih imena možemo ih dakle nabrajati u nedogled. Zvone, da vam je neko rekao prije koliko je to godina bilo. Znam da nije pristojno pitati, ali prije 40 godina otprilike da je neko rekao da ćete odavde iz Runovića završiti u Milanu jer biste mu vjerovali. Ono da ne bi, ali snovi su uvijek dozvoljeni, pogotovo kad si dijete. Ja sam sanjao postati veliki igrač na neki način. To sam uspio i zbog velikih uzora. Dva od njih su tu, s jednim je moja obitelj u kumstvu, s Ivanom Buljanom, a rođak sam sa Ivanom Gudeljom, što se malo zna, dalji rođaci, ali jesmo. Tako da smo strašno vezani,
oni su bili jedan prvi veliki kontakt i na neki način inspiracija za ono što sam kasnije postigao. Najprije preko Ike Budela, kasnije s Ivanom Gudeljom, jednom iznimno bliskom i velikom odnosu, velikom prijateljstvu. Tako da sam ponosan što sam uz njih, ponosan na NK Runović gdje sam prvi put registriran, ponosan na moj Imotski kraj. Da, na vaše rodno mjesto. I samo za kraj, dakle, utakmica vas ovdje predstoji, dakle, veterani, hrvatski reprezentativci su veterani HNS-a i veterani Mrača, za koga vi danas igrate? Pa nema veze za kog igram, mislim da ćemo dobiti sve jedno. Igrat ćete. Ovo je bila diplomacija. Znači, utakmicu gdje Zvone igra za Mrača, ja i Marinko smo treneri Zvoni, a Iko Buljan i Zlatko Dalić će biti trener Baternim. Biti na sukoba interesa. Hoće, ali nema veze. Danas je sve dozvoljeno. Sve dozvoljeno i da za kraj čujemo ovo djecu. Ko je najbolji? Mračaj! Ima još jedan put, ko je najbolji? Mračaj! Čuli ste, lijepi pozdrav iz Runovića. A nakon Manchestera idemo u Runoviće i tamo bi Pep Guardiola sigurno mogao pronaći pojačanje za svoju mega momčad, jer Runovići, selo u blizini Imotskog, okupilo je kremu hrvatskog nogometa. Naime, njihov amaterski klub Mračaj dao je tri velikana hrvatskog nogometa, Ivana Iku Buljana, Ivana Gudelja i Zvonimira Bobana. Njima u čast otkriven je pano tri kapetana i odigrat će se revijalna utakmica pred stotinama navijača. Idemo sada i uživo u Runoviće među nogometnom kremom na manifestaciji tri kapetana i mi smo poslali našeg Marka Šepata. Marko, ova hvale vrijedna manifestacija okupila je zaista brojna velika imena hrvatskog nogometa. Koga sve? Pa Vlado, dobro si rekao, Pep Guardiola bi imao ovdje koga skautirati, samo da su malo mlađi, nadam se da se neće naljutiti, ali sve su to naši bivši legendari nogometaši i nekoliko njih vidjeli smo ovdje, Marija Stanića, Alena Bokšića, Aljošu Asanovića, Igora Štimca, vidjeli smo i neke druge velikane hrvatskog sporta poput Pere Metličića ili Igora Boraske, te naravno trojicu glavnih junaka, Zvonu Bobana, Ivana Gudelja i Ivana Iku Buljana. Runović, malena općina ovdje u Imotskoj krajini koja je zaista svjetski raritet jer dala je trojicu tako velikih nogometaša i trojicu kapetana. Buljan i Gudelj bili su kapetani bivše države Jugoslavije, a Zvone Boban naravno kapetan Hrvatske. Ovdje je ta utakmica koju si najavio trebala bi se igrati, malo se odužilo s ovim uvodnim programom. Tu je predstavljen jedan plakat na kojem su Gudelj, Buljan i Boban i onda će početi taj susret između veterana lokalnog nogometnog kluba NK Mračaj Runovići i veterana HNS-a. A Zvone Boban je napravio posebno veliku karijeru, postao je ikona slavnog kultnog kluba kao što je Milan, gdje je 4 puta osvajao talijansko prvenstvo i jednom ligu prvaka. Najvažnije, iza njega i za nas, postao je legenda hrvatskog nogometa, vatrenih 49 nastupa, 12 golova i kao kapetan predvodio nas je do svjetske bronce. Poslušajmo što nam je rekao. Evo, jako lijepa stvar za Imotski nogomet, za Runovićevski nogomet, za ovaj klub koji je dao toliko velikih igrača i velikih talenata. Evo, jedna lijepa stvar, na kraju krajeva u ovom klubu su mi igrali i otac, i ujak, i brat, tako da sam jako vezan i svaka čast ovim ljudima koji su ovo organizirali, lijepa ideja. Pa uvijek kad ideš iz manjeg mjesta, kad si dijete sa ne baš najboljim uvjetima za rad, imaš veću volju za uspjeh. To je, znamo, to je poznata priča, tako je bilo i sa mnom. Ništa nisam bio različit od milijuna drugih dječaka koji sanjaju postati nogometaši. Od prvog dana od kad sam se rodio u ovom kraju, kasnije sam imao puno i sreće, puno podrške obitelji, ali na kraju, znate, uz nekakvu predispoziciju genetsku koju sam imao, veliki rad je jedina stvar koja te dovede do velikih stvari. Recimo još samo da je ovdje nekoliko stotina ljudi, da će fešta trati do dugo u noć nakon što je jučer bio dan grada Imotskog. Najvažnije je da ovdje puno djece i nadamo se da će iz Runovića iskočiti neki novi Modrići, Perišići ili gledajući lokalno Bobani, Gudelji, Buljani. Lijep pozdrav iz Runovića. Gledaš zemlju kako je lijepa, ti vidiš raj,
na zemlji toj. Rože i smokve, sunce što sija na ravno polje i Imotsko. Malo selo u Zagori na mračaju je vatić, šija gange i miškule, eto tu je Rudović. Malo selo u Zagori na mračaju je vatić, šija gange i miškule, eto tu. Sinova tvojih, što dugo nismo u krilu tvom, a nosimo te u srcu svome, jedina naša Dalmacijo. Malo selo u Zagori na mračaju je vatić, šija gange, eto tu je Runović. Malo selo u Zagori na mračaju je vatić, šija gange i miškule, eto tu je Runović. Malo selo u Zagori na mračaju je vatić, šija gange i miškule, eto tu je Runović. Malo selo u Zagori, eto tu je Runović.